Godina vrše pritiske, jesmo svjesni situacije u kojoj je u Hrvatskoj danas 380 tisuća nezaposlenih. I ne možemo se ponašati na način da štitimo one koji su već zaštićeni, a da one koji obijaju vrata Zavoda za zapošljavanje i pišu na stotine molbi svakog tjedna i svakog mjeseca, ne damo im šansu da i ne odškrinemo ta vrata. To je samo odškrinemo.